gdje su Nugato? Ne, jesi mi se zagrao. Aj, fuck, ne mogu ući! Ja mogu ući, ja sam te fulio, bro. Ne si, Arome. Evo ga, 20 pre mene! Gdje si, omčo? Babice! Gdje si, omčo? Idemo, bre, kraj ovdje! Zabamte li što treba? Daj mi buš neki ozbiljan sam. Ja moguće da nisi skopčio na kutu. Arome, bježi! Ne, pogodi ga! Ne mogu ga pogodit, molim! Pogodi ga! Ne, ne si glupan! Ne, ne, ne! Ne moguće! Ja sam prvi pitao vrijeme u raz! Ne! Ne! Kraj, lepim! Šajs! Čitao vrijeme!